Studentska likovna radionica Jarčevac održava se u trajanju od 12 dana tijekom mjeseca travnja u kontinuitetu svake godine. Projekt se ostvaruje u suradnji s Hrvatskim šumama u šumarskom objektu smještenom u živopisnom slavonskom okruženju Šumi Jarčevac u blizini naselja Petrijevci kod Valpova. Projekt je zamišljen kao kiparska radionica u drvu za studente likovnog odsjeka Umjetničke akademije u Osijeku i gostiju studenata drugih likovnih akademija. Studenti u prirodnom okruženju izvode u drvu autorske skulpture većih formata. Radionica ima naglasak na likovnoj obradi drva, a studenti uz prethodnu pripremu te stručnu pomoć profesora, mentora i šumarskih majstora realiziraju svoj likovni rad. Radovi kasnije mogu biti postavljeni u javnim prostorima grada Osijeka i drugih gradova kao javne skulpture.